Kod nas uči da mudrost i ludost idu nekad ruku pod ruku. On nas uči da učiti, da gledajući stvari druge greške, tuđe greške, mi gledamo svoje i negdje učimo na njima. On obnavlja jedno povjerenje, zatim budi jednostavnost, nevinost i budi dječju igru u svijetu. Ona dakle vraća onom dijelu nas, dijelu djetinjstva, djetetu u nama, kada nas nekad možda previše zapisne ovaj svijet odraslih, da kažem, ljudi, nekih ozbiljnih obaveza i stvari. Nekad možda poželimo da se vratimo u djetinjstvo i da osjetimo tu dječju radost u nama. I možda baš u toj dječjoj radosti možemo da pronađemo izlaz. On je također simbol vezanosti za porodicu, dakle jakih porodičnih veza, naročito kada su djeca u pitanju. Tako da nemojte dozvoliti dakle da u svom ovom savremenom svijetu i nekoj haosu i gunguli izgubite sebe i svoju dječju radost. Probudite je kad god imate za to vremena i uživajte u njoj, jer će vam dati dodatnu snagu da krenete dalje. Tako da hvala vam i budite nekad radosno dijete.